Pa vratimo se na ovaj moto demokracije, dakle svi oni na koje se neka odluka odnosi trebaju sudjelovati u donošenju te odluke. U državama koje su sudjelovanje na izborima proglasile obveznim, kažu moraju sudjelovati na izborima, to je njihova zakonska obveza. Ako to ne naprave, moguće ih prekršajno goniti. Međutim, u Hrvatskoj smo se odlučili za drugu mogućnost, dakle u Hrvatskoj formalno, zakonski gledano, glasanje na izborima nije obveza, nego pravo. Ono je pravo građana. U smislu obveze možemo govoriti kao nekom tipu moralne obaveze da ako živimo u demokraciji, onda bi iz perspektive demokratske političke kulture bilo dobro da građani sudjeluju, jer će, kao što smo rekli, time odluka biti legitimnija i njihovi interesi će biti zastupljeni. Dakle, zakonski gledano, glasanje u Hrvatskoj je pravo građana, ali u moralnom smislu ono se može promatrati kao jedna obveza, jer na taj način doprinosimo opstanku demokracije u našoj zajednici.